Zagreb je oduvijek u stopu pratio svjetska tehnološka dostignuća. Tako je samo 7 godina poslije prvih zračnih vratolomija braće Wright i Zagreb dobio svog prvog letača. Bio je to vješti mehaničar Dragutin Novak, koji je radio kao pomoćnik poznatog inovatora i prvoga hrvatskog konstruktora zrakoplova Slavoljuba Penkale. Penkala ga je najprije detaljno uputio u konstrukciju aviona i ubrzo osposobio za letenje, pa je Novak 5. srpnja 1910. na vojnom vježbalištu u Črnomercu izveo prvi let zrakoplovom i time postao prvi pilot na hrvatskom tlu. No titula prvog hrvatskog pilota sa službeno položenim pilotskim ispitom pripada Viktoru Klobučaru, koji je letio već 1909. u Austriji. Pilotski je ispit položio u rujnu 1911. kao 26. letač u Austro-Ugarskoj monarhiji. Osim pilotskog, Klobučar je već prije položio ispit za voditelja balona. Kada smo već kod balona, ni na ovom polju Hrvatska nije mnogo zaostajala za svijetom. Početkom zrakoplovstva u svijetu smatra se puštanje u zrak balona bez posade, koji su ostvarila braća Josef i Etienne Montgolfier 1783. godine. Potkraj iste godine poletio je prvi balon s posadom, dok je balon na upravljanje poletio 2 godine poslije. Iznenađuje podatak da je samo 6 godina poslije prvog leta balona Bokelj Karlo Mazarović u Zagrebu 1789. prvi poletio balonom u Hrvatskoj. Time je Hrvatska bila u samom vrhu tadašnjeg zrakoplovstva. Prvi let na veću udaljenost ostvario je 1825. godine Josef Wiebenperger, koji je letio od Zagreba do Lomnice u Turopolju. 50 godina poslije Henry Giffard načinio je prvi balon na motorni pogon. Zagrebčanin David Schwarz bio je konstruktor prvoga balona na kruti pogon, a nacrte njegova izuma od Schwarzove supruge otkupit će Ferdinand Zeppelin i 1900. uspješno realizirati Schwarzov izum. Spomenimo i to da je prvi let jedrilicom u Hrvatskoj ostvaren također u srpnju, ali 1930. godine. Tada je Dragutin Balzareno izveo prvi let zrakoplovnom jedrilicom na zagrebačkom aerodromu na Borongaju.